Idemo dalje sa našom kampanjom. Imamo još samo tjedan dana do izborne šutnje. Danas smo ovdje, govorit ćemo možda malo više kao što radimo tako od kvarta do kvarta idući s vama o problemu urbanizma i prostornog planiranja. Kako sam ja po struci inženjer građevinarstva, čak sam i položio te predmete, mogu samo sa žaljenjem primijetiti, kao i većina ljudi koji su laici u tom području, da je u gradu Zagrebu, kao i u većini hrvatskih gradova i gradova koji su građeni u doba koje su građeni, učinjen jedan ozbiljan urbanocid. I mi smo, i stranka i ja kao pojedinac, svjesni činjenice da je završni pečat na taj urbanocid učinio Zakon o legalizaciji, koji je de facto ozakonio jednu divlju gradnju, jednu gradnju bez plana, bez vizije, tako da možemo s pouzdanom sigurnošću utvrditi da bi trebalo napraviti prije svega jedan ozbiljan rez i prestati slušati interese kapitala, recimo to tako, i građevinske mafije, recimo to još konkretnije, koja je u stvari neplanski i u svom vlastitom interesu, posebice tamo negdje od sredine 90-ih pa sve donedavno, jednom intenzivnom gradnjom učinila grad Zagreb neprepoznatljivom cjelinom u kompletnoj vizuri. Rješenja koja su rađena su točkasto. Grad Zagreb se ne sagledava kao jedna cjelina, za razliku od nekog vremena iz sredine 19. stoljeća kad se krenulo sa urbanizacijom Zagreba. Mi sada smo svjedoci jednog vremena u kojemu moramo poštivati GUP iz 1986. godine. Nadam se da ćemo biti u prigodi da taj GUP u krajnjoj liniji barem izmijenimo, ako ne i ne donesemo novi GUP, ali vi iz medija najbolje znate koliko je to zahtjevno. Ima barem jedno 90 koraka koje bi trebalo prijeći da bi dobili ono što bi trebao biti valjani dokument za daljnji razvoj grada. Potres je učinio svoje i evo, mi smo svjedoci toga da ne možemo biti sretni s tim građevinskim razvojem u urbanističkom i prostornom planskom smislu grada Zagreba. Ovdje smo u jednom zanimljivom parku na Savici, koji je postao svojevremeno poznati po tome što se na neki način činilo sve da se ospori pravo ljudima katoličke vjeroispovijesti da sagrade svoju crkvu. Ovdje je planirana gradnja crkve Blaženog Alojzija Stepinca. Koincidencija je da je danas njemu rođendan, rođen je na današnji dan u Krašiću, i ja ću vrlo javno i otvoreno reći da smatram, gledajući evo ovako kao što možete pogledati vi i snimiti svojim kamerama, da na ovom prostoru uistinu ima dovoljno mjesta za kvalitetan park, za nekakva igralište sadržaje, ali ima i za crkvu. Pa evo, meni je drago da je s nama danas i gospođa Gracin, koja je u stvari predsjednica te inicijative. Drago mi je da su tu sa mnom, naravno, i moji zamjenici, doktorica Lederer i doktor Dobrović. Još jedanput zahvaljujem što ste došli, pozdravljam sve nazočne i slobodan sam za vaša pitanja ukoliko imate nekakvih potreba da me pitate nešto sasvim deseto što nema veze s ovim o čemu sam ja do sada govorio. Izvolite. Da, pa dobro, čujte, to se zove demokracija. Jel? Demokracija je jedna vrlo specifična disciplina koju šišamo već stotinama godina i tisućećima, i ja ću se boriti baš zato da prolazi gospodin da kaže da nema mjesta za crkvu, ali ću se boriti i zato da, kao što sam cijeli svoj život, da postoji mišljenje da ima mjesta. I onda u demokraciji većina je ta koja će odlučiti. Možda on neko smatra da je to privatno vlasništvo tamo, pa da ima pravo i na ovo na neki način. Samo što će se tu graditi. Ako neko smatra da je privatno i javno vlasništvo jedno te isto, onda imamo ozbiljan problem u percepciji vlasništva. Tako da, i to se polaže na fakultetu. Da.
Ukoliko budemo u prigodi odlučivati, a ja vjerujem da hoćemo, naravno da ćemo učiniti sve što možemo da ispunimo želje svih građana, a većina će odlučiti što će se dogoditi. Ako budu za gradnju crkve, crkva će biti izgrađena. Hoćete li onda pitati mještane Savice napraviti nekako? Naravno. Znači, kako većina kaže, tako će zapravo. Tako će biti. Pa ne može, to sve drugo je bilo diktatura i nametanje nekakve volje. To vrijeme je prošlo. Dakle, vrijeme jednog čovjeka, jednog mišljenja i interesa samo jedne skupine je prošlo. To ne. Ali dopuštate, ja se nadam da ćete to dopustiti, kao što ja isto dopuštam, da postoje različita mišljenja koja će se sukobiti i onda će snagom argumenata doći se do zaključka. Žičara je već izgrađena, samo pitanje je kad će proraditi, ko će to biti prije izbora ili poslije izbora. Kako gledate na ovaj incident koji se dogodio nekoliko sati, paleža automobila nekoliko sati nakon što je gospođa koja stanuje nekoliko metara žičare požarila se na grupu? Da, ona stanuje ispod trase žičare, ja znam o kojoj gospođi riječ, ja živim u tom kvartu nekoliko stotina metara daleko od te gospođe i možda stotinjak metara daleko od same zgrade žičare. Pratio sam cijeli proces izgradnje svega toga. Već sam nekoliko puta rekao da smatram da je to vrlo neprimjerena građevina onom prostoru kojemu je napravljena. Cijena je napuhana barem jedno 2 do 3 puta. Meni su tu neke stvari vrlo indikativne. Gospođa je zapaljen automobil, odnosno njenoj obitelji, nakon što je ona izjavila da ne može živjeti od buke. I činjenica je da je formalno pravno uskraćena i dozvola nadležnog tijela kad je u pitanju poštivanje tog dijela propisa koji valja biti dio uporabne dozvole, valjane. Činjenica je da se nakon toga većina i nas kandidata oglasila, nije se oglasio gospodin Tomašević i gospođa Pavičić-Vukičević i činjenica je da se to može staviti u jedan vrlo neugodan kontekst zastrašivanja i terora u gradu Zagrebu. Ja se po tom pitanju očitovao i grozim se same činjenice da je neko sebi uzeo za pravo da napravi takav jedan čin. Nadam se da nije s ciljem da se žičara pod svaku cijenu navrat na nos otvori prije izbora, jer vidimo da se događaju neke zanimljive stvari. Ja sam neki dan rekao da bi bilo najbolje da cijelo vrijeme bude predizborna kampanja, nema izbora. Jer u predizbornoj kampanji nešto se ne događa 4 godine, ali onda se otvori i Branimirova, idemo otvoriti i žičaru, pokreću se radovi, polažu se kamene temeljci, smiješno u najmanju ruku, ali neka istraga utvrdi što se dogodilo. Ja suosjećam s obitelji koje se to dogodilo i suosjećam s tim stanovnicima koji žive direktno ispod žičare, jer uistinu se čuje jako. Kako li surađivati sa društvom arhitekata? Ja kanim surađivati sa svima. Molim. I dosta povezuješ? Pa mislim da je vrlo indikativno i mislim da se može staviti u određenu korelaciju. Nisam rekao, niti sam ja sudac, niti sam porota, ne želim biti niti najmanje dželat, ali je indikativno da neko izađe van, da se pobuni protiv tako neke stvari i da mu onda na jednom, eto, bukne automobil. To su metode, imate jedna knjiga, zove se McMafia, napisao je vaš kolega Miša Gleni. Pa možete tamo pročitati neke stvari. To sam intervjuirao čovjeka. No, da. Dajte, pozdravite ga ako ga znate. Što ste mislili s time da se Tomašević i Pukičević nisu očitovali? Pa samo sam konstatirao, ništa nisam mislio. Znači, konstatirao sam. Ja nisam to vidio, ispričavam se onda. Znači, jasno su osudili to i pozvali na, barem Tomašević je pozvao na istragu svega toga u vezi žičare, a neki su pozvali naravno i na to da se objavi zašto je cijena skočila sa 300 na 750. Pa dobro, to smo svi pozvali. Ja sam čovjek koji poput vas isto tako jako puno toga pokušava pratiti, pa ako mi je promaklo, ispričavam se. Meni se učinilo da nisu, ali ako jesu, svaka čast. Jer to treba i osuditi i treba istražiti u istinu što se dogodilo. Kako gledate na najavu zabrane rada nedjeljom? Točno je zabrane rada nekih trgovina nedjeljom. Je to isto u funkciji izbora? Je. Da, pa gledajte, pa sve je u funkciji izbora što se događa u ovom trenutku od strane onih ljudi koji su do sada imali prigodu sve to napraviti. Ja ne vidim razloga zašto je nešto danas bitno, nije bilo bitno jučer ili prije 5 godina. Meni je propalo, kao i svima nama, 20 godina života pod lošom upravom.
I sad je bitno. Ne, nije bitno. Ti si stariji, imao svoju šansu. Ja da sam na njihovom mjestu, ja bi se stidio. Ne bi imao obraz izaći van na ulicu, oni imaju obraz izaći van i tražiti još jedan mandat. Mislim, stvaram ih može biti uistinu, jer oni sada pokušavaju u zadnjih nekoliko dana obećati i obećat će vam sve živo. Znači, ako vama osobno nešto treba, bilo kojem gledatelja N1 televizije, odite slobodno kod njih, sve će vam obećati toga trenutka. Ja sam realan čovjek, ja ništa ne obećajem bez veze. Pa i danas sam mogao doći ovdje obećati, napravit ću ovo ili ono. Ne, idemo razgovarati, idemo poštivati neku proceduru. Sramota je to što rade, a što se tiče rada nedjeljom, to sam ja rekao i prije godinu i po dvije dana, kad sam ušao u predsjedničku kampanju. Ja sam živio u vremenima i u zemljama i u gradovima gdje nema jednostavno nikakve mogućnosti kupovine niti subotom niti nedjeljom. Ne samo nedjeljom, ni subotom ni nedjeljom. Tako da u tom smislu, ako neko želi raditi subotom i nedjeljom, neka izvoli platiti barem duplo. To je isto tržište i taj dio treba na taj način promatrati. Ali da bi trebalo osigurati sukladno hrvatskoj tradiciji tu nedjelju kao slobodan dan, to je jasno svima kao dan. E zašto baš sada? Pa zato što su izbori. Zašto baš sada dijeliti umirovljenicima po ne znam par stotina kuna? Pa zato što su izbori. Što nisi podijelio prije? Zašto baš sada ne znam raditi stvari u robnim terminalima i u nekim zagrebačkim poduzećima u holdingu i davati određene naknade koje su dobio inače u 6. mjesecu? Pa to su izbori. Zašto baš sada davati djeci džeparac? Pa kad je neko nekoga negdje vidio da daje djeci za Boga miloga džeparac? To je sramota, to je jadno i to je za osudu i nadam se da ćete se vi pridružiti u osudi takovih stvari. Hoće li do izbora biti proglašena? Ili davati 500 kuna ljudima na Trgu bana Jelačića da ti se pridruži jedan dan, kao što radimo Možemo. To je istina. Recite. Hoće li biti proglašena nova pobjeda na koronom krizom? Mi smo na krivoj tiskovnoj. Ja predlažem da vi i ja odemo na jednu tiskovnu koju održava taj koji proglašava silne pobjede. Ali opet indikativno da popušta. Popušta sad ta korona i ona hoće. Hoće uvijek pred izbore, ona malo popusti, ali poslije izbora će još malo više popustiti jer dolazi sezona. Sad ćemo mi priznati, vidite kako mi sad radimo. Znači, koje ćemo cjepivo priznati, koje nećemo. Mi sve priznajemo. Nama je super, ali će se vjerojatno već negdje tamo početkom 9. mjeseca ponovo pojaviti četvrti val i tako će to ići u ciklusima. Taj val bi mogao trajati jedno 2-3 godine, jer nema izbora onda jedno 2-3 godine. Zapakova zamjenica je izjavila da smo cijepili gotovo sve što godine. Ide nam danas bravo. Čestitam, evo možemo mi svi skupa zapljeskati, to nije. Dobar dan svima. Ja sam predsjednica udruge Stepinčeva Savica koja je osnovana prije 2 godine, a ima preko 400 članova. Osnovali smo je radi toga što smo mislili, naš najvažniji cilj je širenje pobožnosti prema blaženom Alojziju Stepincu, a uz to jednako važno i nastojanje oko izgradnje naše župne crkve. Mi kao građani, kao građanska udruga imamo više šanse i negdje u medijima istupiti i boriti se na druge načine nego što to može župa. Zato smo išli u osnivanje udruge. Naš ovaj kvart Savica, tu je, ima oko preko 10.000 stanovnika. Znači, ne moramo uopće pričati o tome je li treba crkva ili ne treba, jer je 2/3 katolika. Da smo i manjina, i manjine imaju neka prava. A mi kao građani Hrvatske imamo pravo ispovijedati svoju vjeru, prakticirati ju i imati za to primjereni prostor. Mi nemamo prostora. Mi 21 godinu, od kad je osnovana župa, slavimo svete mise u osnovnoj školi Jure Kaštelana. A zadnjih par godina imamo jedan mali prostor koji je preuređen u kapelicu i tu preko tjedna imamo svete mise, što je premalo za puno aktivnosti koje se u župi događaju. E sad, pitanje je zašto ta crkva nije izgrađena 21 godinu. Ja mislim zato što oni koji su mogli, koji su bili u moći, to nisu htjeli. A zašto nisu htjeli, to možemo pretpostaviti, ali mi se pitamo da li neku ulogu u tome igra i ime naše župe. Mi, kako znate, tu je bio predviđen ovoga lokacija za crkvu, tamo u ćošku ovoga parka.
Međutim, ta lokacijska dozvola je poništena. Mi ne inzistiramo na toj lokaciji. Mi ćemo se složiti bilo s čime. Neka urbanisti, nek stručnjaci odrede koja je lokacija najbolja za našu crkvu. Ali dajte više neko mjesto gdje možemo izgraditi crkvu. Mi tražimo da kad se bude mijenjao GUP, odnosno ako se bude radio novi, da se dodijeli prostor koji će biti predviđen za izgradnju crkve i da se taj prostor označi kao zona D8, što znači isključivo za gradnju vjerskog objekta, a ne nikako drukčije, jer onda nas se može izigrati ponovo kao što smo izigrani bili u ovom slučaju. Znači D8. Zona. To tražimo. Zahvaljujemo gospodinu Škori što je prepoznao taj gorući problem u ovom kvartu, što je došao nas podržati i nadamo se da ako pobjedi, da će držati svoju riječ i da će stvoriti uvjete da mi možemo izgraditi crkvu. Mi ćemo izgraditi. Ali samo treba stvoriti pretpostavke. Ne možemo ništa dok nije urbanistički plan i dok nemamo mjesto gdje će ta crkva biti. Znači, već smo potrošili novce i za natječaj jedan, i drugi, i treći, i projekt, i lokacijsku dozvolu. Puno tu novaca je potrošeno, a nije trebalo. Eto, toliko ja imam. Hvala. Hvala.